cijelu noć putovao ovdje da bi bio sa vama i da bi podijelio svoje iskustva. Izvolite, profesor. Dobar dan svima. Lijep pozdrav, još uvijek vrijede sve dobre želje u 2010. godini. Ja ću se odmah unaprijed ispričati nekoliko segmenata. Prvi je glasnice, će sami čujete, jer smo već u pogonu sa selekcijom 20 dana. Jedan od razloga je taj da ne bih pomislio da sam došao avionom u Pulu, ne, došli smo iz Beča u Split i ja sam evo, cijelu noć vozio od pola 1 negdje do pola 6, a dođem ovom, pošto sam već evo, doktor Vuleti i gospođi Bojić obećao da ćemo odraditi to predavanje tamo negdje u 9. mjesecu, kad je to bilo izuzetno aktualno. Predavanje će se sastojati iz dva dijela PowerPointa, gdje ću napraviti prikaz svih igrača, svih okupljenja i zapravo kako smo radili ovu treću generaciju, jer mogu sa zadovoljstvom reći da je danas u A selekciji 10 igrača koji su u sličnom programu prošli i generaciju prije, pa vidimo ovdje trenere koje srećemo što na terenima, kao ljute protivnike, što ovdje na seminarima, pa se sjećaju da smo 2005. radili prikaz s generacijom Čupića, Gojma, Kopljara, Duvnjaka, Muse, kako smo osvojili prvu medalju u mlađim kategorijima u Beogradu. Po ono vrijeme, baš mi je u glavi ostalo, smo imali onaj prikaz s Lupicama, Step, igrali smo obranu 6-0, smo imali visoke igrače koji su evo i danas obrane koje želi naš izbornik Čerbak, bez obzira na mladost, baciti u orbitu. Kad sam već kod toga, pozdrav iz njegove strane, pozdravljam sve, jer bez vas sigurno ne bilo svih tih uspjeha ni u mlađim kategorijama, a poglavito ne u seniorskom uzrastu. Sami ste svjedoci da je ekipa podmlađena i da smo u Poljskoj dosta loše startali, što bi se rekao, ali doći sve na svoje i vjerujem naše dečke mlade i stožer da će biti na prvenstvu sve u redu. Da se vratim na rad s mladima, nakon 5 godina evo, osvojeno je i prvo zlato u mlađim dobnim kategorijama s generacijom igrača rođenih 90. godine. Bićemo sretni ako ovi mladići ovdje za 2 godine ponove uspjehe, ali ako i ne ponove uspjehe, ako će 3-4 igrača biti kandidati za neke sljedeće velike priredbe tipa prvenstva Europe ili prvenstva svijeta, jer moramo reći s ponosom koji smo radili oko te generacije da je danas Marino Marić s 19 godina ušao u selekciju kao drugi pilot i rezerve Oriju, da je bio najbolji pilot na svijetu, što uz rezultat posebno veseli da su i pojedinci iskočili u prvi plan, što je zapravo zadatak svih nas trenera. Moramo svijetu malo staviti na stranu i lijepo osvajati medalje, lijepo je dok se piše o nama kao trenerima, o igračima, ali ipak konačni produkt je igrač koji mora za Hrvatsku ili za klubove, jer ipak ste ovdje velika većina svih klubovi u treneri u svojim klubovima, mora dati pojedinca. Možda iskustvo mojeg rada u tri kluba, bio to mali klub iz Ivanca, Eko Ivanča, za 7 godina smo bili prvoligaš, da nije bilo dobre selekcije kvalitetnog rada s mladima, sigurno Gradić od 7000 stanovnika ne bi bio prvoligaški klub u 7 godina. U Čakovcu i u Varteksu nisam imao toliko uvid u rad s mladim jer sam se bavio sa prvom ekipom, pa ne mogu davati primjer. Zašto vas potičem na to? Jer sličan rad bi trebao biti u klubovima kakav sam ja radio u reprezentativnim selekcijama u ovoj već trećoj generaciji. Prva je bila tamo davne 93. 94. kad su selektirani Šprek, Šporjević, Zrnić, Balić, Dominiković, Kos, Lukas, svi ti dečki su 93. 94. bili ovdje ili u Umogu gdje smo imali seminare, isto ovako demonstrator. Taj isti sistem i primjer možete primijeniti
kad se stavi oglas na školu, ko želi doći, nek dođe na treninge u velikim gradovima, ja mislim se čak to ne radi, da se putem oglašivača, da li radija, da li nekakvih lokalnih medija i čekamo ko dođe i od njega ćemo pokušati napraviti igrača. Danas se teška borba za djecu, pod navodnicima borba košarkaša imaju ono što je najvrijednije nama, jer oni vide mladića od 12 godina da ima 175 cm i to će biti košarkaški centar i onda ga unište jer on dođe do 196, odgaja ga kao centra, na ono je bio fenomenalan vanjski igrač. Opet primjer moj kako se to radilo u mom klubu u bivšem, posle mi je drago vidjeti ovdje da su iz te generacije ti igrači u Ivanečkom klubu i treneri se klub vratio u Prvu ligu, znači ja sam ih dobro odgojio i po tom pitanju. Morate biti agresivni, bez obzira bili bi ovdje tu treneri prvi ekipa i treneri proligaški ekipa i prve B ili druge lige. I bavite li se samo senjorskim poslom. Podmladak je bit svakog razvoja kluba i vi morate pokušati nametnuti klubu tako razmišljati. Da li ući u školu, što sam to ja radio, bilo mi je lakše, jer je mali grad, proizvod sam na srednjoj školi, pa u poslovnoj školi nije bilo problem ući, pa sa nastavnicima tjelesne, zdravstvene kulture, napraviti nekakav posao, da li ih motivirati, da oni već izaberu prije nego pokupe nam konkurenti djecu, pa da ih se usmjeri, da li na način da sami organizirate školska natjecanja pa izaberete što ranije. Uglavnom, selekcija bi se trebala, što se tiče klubova, početi raditi već u prvom razredu osnovne škole, ali onda ne napraviti pogrešan rad i razvoj tog igrača, ali jednostavno iz tog razloga jer će ga pokupiti tenisači, pokupit će ga nogometaši, pokupit će ga svi konkurentni sportovi i poslije to dijete ako dođe u krive ruke, izgubi volju za sport i ne može ga se više dobiti. Slično je i sa selekcijom. Ja se nadam da će ovim mladićim pogotovo sad selekcija 24. godište koje dolazi poslije, bar pokušati na neki način ne kopirati, ali još na jedan više nivo staviti sve to, jer ovo prije godište, 86. godište i mlađi igrači, generacija Velim Čupić Kopija, koji on spavao se sultanskim vrelima u onoj dvorani za judo. Uvjeti su bili kud i kamo na nižem nivou nego danas. Danas mlađe selekcije imaju opremu, putuju, idu na veteranske igre sad u Crnogoru, ova generacija 90. je bila na Cipru i Egiptu. Vide svijeta, to je njima strašan motiv i to treba koristiti. Tako da ću ja letenice preći preko svega kako se to odvijalo i zbog vas ovdje da vidite masu igrača vaših prošlo kroz selekciju, zašto nisu ostali ovdje, problem je njihov, da li si nisu mogli pomoći antropometrijom, da li škola, da li roditelji, da li oni sami nisu bili predređeni da budu takvi pa su otpali, ali mi je cilj bio da u ovom prvom dijelu napravim kompletan prikaz svih igrača koji su prošli i profilirali do ove finalizacije osvajanja zlata u Tunisu. I drugi dio ćemo napraviti jedan specifičan prikaz, ali o tome ću poslije kad krenemo to da ne dubim. Znači, prva akcija je bila susret regionalnih reprezentacija koju sam kao Ivanča normalno morao ja organizirati u svom gradu. Smještaj je sve ostalo, znači nisam bio samo izvan, nisam bio i menadžer reprezentacije, morao sam uz pomoć svojih suradnika, nisam već bio trener, Ivanečko bio sam u Čakovcu, ali su ljudi pometnuli leđa i napravili smo jedan susret regionalnih reprezentacija. I zapravo to je
Tako je. Po pozicijama, pa ja neću sad ovdje posebno obraćati na neke pojedince, ali možemo recimo pokazati da je na širem spisku bio Kukas, je danas u selekciji, a da je odmah selektiran bio Grt i Pivac, koji su bili praktično prva dva doma, što je vrlo važno u izboru da detektirate i prepoznate što prije igrače koji mogu to biti. Markotić Robert, danas igrač Nexea, jedan od glavnih igrača, Kuć, Vartexa, Privanca, Šupelić, Nikola. Znači da su dečki, Ledinski, Krešo, Oros Karlo bio dugo godina, prvo krilo, nezamjenjiv, ali nažalost nije se razvio kako treba. Šprem je taj više krilo Karlo Lovre, koji je bio izvanredno lijevo krilo. Belfinger, također desni majski, koji je znači na prvoj akciji već detektiran i došao je do finalne utakmice, pošto se Markotić povrijedio protiv Šveđana i odigrao fenomenalnu utakmicu. Znači, tu su neki šireni spisak igrača. Se može ugasiti ono svjetlo iza, da bi se možda bolje vidjelo. Igore, ova svjetla iza možemo? Znači, ne vidi se to. Evo, tu smo čak, šteta da je ovako, da se vide malo i ti dečići kako su izgledali. To je reprezentacija regije Sjever, pa ću tome malo dvije-tri rečenice više. Ovo je reprezentacija regije Jug, ovo je gospodin Jeviškin, bio je nešto tanji, gospodin Đanković, kako dobro vidim, reprezentacija Zapada i reprezentacija Centar, vodio je Štrlik, tata Štrlik. Riječ dvije o tim regionalnim reprezentacijama. Evo vidim kolegu Babića ovdje, što insugeriram u 94. godištu da prvu akciju koju mogu napraviti, možda napravi nešto slično, je što se događa u selekciji. U selekciji se događa da u kamp ne dođu najbolji igrači iz jednostavnog razloga, jer nemaju roditelji dovoljno novaca, moramo biti iskreni. Klubovi ne mogu platiti. Na prvenstvo države u završnicu ne dođu pojedinci jer se klub nije plasirao. I dogodi se da Ivan Tonči Valčić u onoj generaciji prve koji sam vodio igra nakon prve dvije godine u Zadru. Zadra nema nigdje, ali postojalo je pravilo dvostruke licence i ode u Cetinku 3. I Neno Ofirović nije tu, nema ga. Neno Ofirović mene zove, veli Vlado, imam dobrog igrača, zovemo ga Tarzan, probaj ga. Ja sam ga pozvao na jedne pripreme, evo danas je Tonči Valčić, reprezentativac koji će, ja sam nam još dosta dugo igrati, i da smo se orijentirali samo na ono što vidimo u ligi ili u završnicama, pobjeđit će nam dragocjeno vrijeme i igrači koji se trebaju što prije uključiti u trenažni proces da budu u tom projektu. Zato i slušam puno priča sad kad smo zajedno, saslušati trenere s terena, to ste vi, ne biti tvrd pa ne saslušati, ne probati, nije problem provjeriti igrača i reći, sorry, ipak on nije za reprezentaciju. On će biti dobar proligaški igrač, ali reprezentativac, što je zadatak nas tu selekcijama ili vama u klubovima, bit će možda dobar sportaš, ali ne može biti za one ambicije koje klub želi postići. Bolje da ide u nogomet, ne znam, tenis i slično. Tako da smo mi na temelju ove regionalne reprezentacije napravili spisak igrača koje smo već vidjeli na prvoj i pozvali na prvu akciju koja je bila u Rijeci, gdje smo počeli prvi trenažni proces odigravali utakmice. Ovdje, ne znam koliko vidite, nije toliko važno. Prikaz u 2016 smo imali prvu akciju u Rijeci, Crikvenica i Vrbovec. Imali smo tri akcije. Na tim akcijama manje više se stvarao nekakav i kult reprezentacije. U početku nema govora o nekakvom sistemu
rada kako bi trebalo raditi s igračima 16 godina da ih se uklapa u sustav. Jedan od glavnih uzraka što je Čerar me pozvao u selekciju nije toliko da nema dovoljno trenera, nego želja njegova da ja kao trener juniora koji će biti još 2 godine ako bude sreće i zdravlja, jednostavno bude spona između igrača koji dođe u selekciju da on zna što se igra na halfu, što se igra na beku, što se igra na napadu, što se igra na prednjemu, kako se igra 5-1, kako se igra 6-1. Da svaki trener, što opet moram spominjati svoj klub, nekad sam imao problema, jer moj trener u juniorima imao viziju da igra Ekoli Ivančica 6-0, imali smo 2 igrača od 190 i ostali su bili malo više od mene. I to nije imalo nikakvog smisla, jer normalno igrali smo 3-2-1 obranu gdje su mnoge ekipe ostavile bodove. Što hoću reći? Znači, mora biti ta sinergija između trenera juniora, juniora kadeta, ali niže nije toliko važno jer ipak trebamo učiti abecedu svakog igrača, pa ga onda uklopiti u sustav. Tako da smo u tim prvim okupljenjima imali nekako tehničko-taktičko svršavanje igrača. 2007. godina bili smo ovdje na seminaru, sjećate se tih igrača kako su izgledali, ko je imao doticaj kroz kadetske lige s njima. Prva velika akcija odlazak na Cipar, to je bilo fascinantno za te dečke avionom, ovdje minus 20 dole, plus 18, jedan šok, odno poraz od Francuza, koji su već onda imali na centralfu igrača tamne puti, znači ne samo po istim performansama igrači, nek su čak tražili novog dinara. Dan danas igra i u Tunisu, nismo se sreli u suprotnim grupama bili, razvijaju što ću. Reći da Francuzi još ranije žele složiti sustav igre, kako igra selekcija, što po meni nije u redu, da to trebaju tek juniori kadeti i mlađi kadeti trebaju igrati sve i tek kad se približe. Tu smo osvojili 3. mjesto i smo izgubili od Španjolaca u polufinalu i u borbi za 3. mjesto smo te iste Francuze pobjedili. Išli smo u Mađarsku na međunarodni turnir gdje smo igrali sa Slovenijom, Mađarskom, Rumunjskom, izgubili smo Slovenaca, osvojili smo 2. mjesto i u Crikvenici u sklopu kampa smo igrali u turnir u Velenju protiv Slovenije i Mađarske, opet smo izgubili od Slovenaca, Mađare smo tukli. A u kampu smo igrali čak 3 utakmice s Norvežanima, što je već tim igračima značilo puno jer su se privikavali na međunarodno nekakvo iskustvo, na jedan novi rukomet nego da bi ga se igrao u kadetskoj ligi. Znači, imamo dalje pojedinačno, možete vidjeti kako ko traži da puno ne pokazujem ovdje, koliko je bilo okupljao recimo, znači Oros, sva natjecanja, Šprem, jedno izostao, Ledinski, jedno izostao, okružnik u Slavskom Brodu, bio dugo u selekciji, sad je vidim jedan od glavnih igrača Slavskog Broda u ligi. Matulić, gledajte, nema ga nigdje i pojavljuje se tek u akciji ovoj kampu. Danas je Matulić jedan od 3 krila igrača, Černeka iz Zameta, Ledinski iz Varteksa i Matulić iz Splita koji igraju prvu ligu, imaju veliku minutažu i budite uvjereni da će jedan od njih biti taj koji će kad Zrnić ode i ne da bože povreda konkurirati za jedno od mjesta na desnoj strani. Gledajte koliko je kružin napadača prodefiliralo, da bi ista priča bila kao što sam za Tončija spomenuo Marić Marina. Gospodin Garmas iz Mostara me nazvao, rekao probaj ga, to je 110 kila žive vage, pametan dečko, puno emocije jer mu je normalno dečko iz kluba. Uz njega su bila još 2 igrača, bio je, možda da nađemo Rikić koji je otišao u košarku, dečko 2017, pa se ono vidio da ne može biti rukometaš je previsok, ali su ga pokušali ukrstiti. I vratar Marino je
pričao prezime, koji je Otpolović, ja sad opet pratim i vidim da igra dobro u premijer ligi i ovoj, i sad će biti pozvana tri kontrolne utakmice s Rusijom, što je opet i vama, klubovima, nemojte prekrižiti nikad igrača. Ja sam u svojoj karijeri, nije mi bilo teško otići u Zagreb, Kutinu, gdje su mi igrači bili na ovoj HV vojsi, ne, onaj Jugo vojsi, da se nije moglo to nagovarati, da se vrate u rukomet, da se 24 godine ne prestane igrati i da još pomogne da mlađi igrači stasaju kraj njega. Tako i u ovim selekcijama treba pratiti igrača jer se on možda sporije razvija pa će se vratiti opet ili i u kašnju, malo zakašnjeno i pubertetu, što je logično. Pa evo da pokažem ovdje iz Mojvera, koji je iz ove generacije bio na kraću, da je bio u jednoj akciji. Lijevi vanjski, evo, imamo ih puno, manje više svelo se na Špelića, trenutno, a vidjet ćete kasnije, Kuće prebačen na srednjeg vanjski, srednji vanjski, praktično nijedan, evo Sokolić, on je ostao, desni vanjski, zaista s ljevacima problem, ima ih premalo i onda ih treba čuvati kao malo vode na dlanu. Markotić, Belfinger, pojavljivali se Kuran iz Metkovića i Marković iz Karlovca. Još uvijek ovdje nema riječi, da poslije ću pokazati. Metarske igre na Cipru, znači malo šta smo radili, koji je bio pozvan. Eto, Marino Paraček, evo. To je taj vratar koji još uvijek pratim, ima 2 metra, dečko, bio pozvan.